bez Božu. Na Božić je Bog postao čovjek, postao malo dijete, radi nas ljudi, radi svakoga od nas. A u korizmi mi se pripravljamo za najveći kršćanski blagdan, a to je Uskrs. Crkva nas poziva u korizmi, po molitvu, post, djela ljubavi, kako bismo se što više, kako bi što bili bliži Isusu, imali intiman odnos s Isusom. Braćo i sestre, naše odricanje, korizma, svladavanje, nema nikakve koristi ako mi nismo bliže došli Isusu. Uskrsnuće Kristovo je i naše uskrsnuće. Oni kršćani, oni ljudi koji ne vjeruju u Isusovu uskrsnuće, oni se ne mogu spasiti. Kad Isus uskrsnuo, onda se cijeli svemir promijenio. Jer Isus je prvina uskrsli. Najprije je uskrsnuo Krist, a zatim oni koji su Kristovi, koji su stvarno Kristovi. Kad žena rađa dijete, najprije glava izlazi van. Krist je naša glava, a mi smo tijelo Kristovo, crkva je tijelo Kristovo. A onda ćemo mi uskrsnuti. Braćo i sestre, nikakve mi koristi nemamo od toga da Isus uskrsnuo, a da nećemo mi uskrsnuti. I mi ćemo uskrsnuti. Sve što je Bog stvorio, bit će posvećeno, ništa neće propasti. Sve će biti sakramentalizirano, sve naše patnje, sve naše boli, naše teškoće, Bog će to posvetiti. Ako se budemo uzdali u njega, ako budemo ustrajali do kraja, a ne znamo ni dana ni časa kad može doći. Od vas su mnogi izliječeni bili jučer duhovno i prošli duhovni obnova i danas. A to nam pokazuje da Bog želi da naše tijelo bude zdravo. Bog voli tijelo, braćo i sestre. A đavo mrzi tijelo. Đavo želi da tijelo bude bolesno. Đavo je protiv braka, protiv ljubavi u braku, protiv bračnog sjedinjenja. Đavo je protiv obitelji, protiv naših okupljanja. Pa sve su se postale religije, oni su protiv naših okupljanja. I žalostno je da ima i kršćana katolika koji su protiv. To da nas Isus liječi pokazuje da je naše tijelo važno, da je ono vjerno, da će tijelo uskrsnuti, da neće propasti, kaže sveti Pavlo. Zar ne znate da je vaše tijelo hram Boga svetoga u kom stanuje Bog? I sve svoje energije, svoje snage treba dati za Isusa. Kao što je ona žena pomazala Isusa. Svojim snagama pomazati Isusa za ugo, ali za svoju uskrsnuću. Čuli smo evanđelje danas. Jednu možda najjašu, jednu od najvrijednijih rečenica koja se nalazi u Bibliji, u Svetom pismu smo malo prije pročitali. Ivan 3.16 glasi: Bog je tako ljubio svijet, da nam je u punini vremena poslao svoga sina jedinorođenca, da tko god u njega vjeruje, ne propadne, nego da ima život vječni. Postoji jedna knjiga, mala knjižica, u biblioteci se može naći, a ona nosi naslov Evanđelje napisano na 1000 jezika. Mala knjižica. I sad se čovjek pita, pa kako je to moglo sve stati Evanđelje u tu knjižicu na 1000 jezika? Ali kad otvoriš tu knjižicu, vidiš da piše samo jedna rečenica, ono koju smo malo prije čuli iz Evanđelja. Bog je tako ljubio svijet, da nam je
poslao svoga sina jedinorođenoga, da tko god u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Ova rečenica napisana na 1000 jezika u toj knjizi. Sve, braće i sestre, počinje od ljubavi Božje. Bog je ljubav. Najnovija enciklika, pa, nosi naslov. Deus caritas est, Dio de amore. Bog je ljubav. Izvor svake ljubavi. Zato je važno, sve naše ljubavi trebamo predati Bogu. S jedne strane mi kažemo Bog je ljubav, a želimo voditi naše ljubavi bez Boga. Bog treba biti prisutan u našoj ljubavi. Kao onaj koji se ne protivi ljubavi, nego onaj koji je za ljubav, za brak. Jer ne može samog sebe zanijekati. Kaže sveti Ivan, ne da smo mi prvi ljubili Boga, nego Bog je najprije ljubio nas. A nije to moralo. I poslao svoga sina Isusa Hrista, koji se rodio, koji je umro na križu iz ljubavi prema nama. Jer nema veće ljubavi od ove ko život položi za svoje prijatelje, rekao Isus. I uskrsnuo je radi nas. Priroda ptice jeste da leti. Ribe da pliva, drveta da raste. Priroda i narav Boga jeste da Bog ljubi. Bog ljubi. Ja sam ljubljeno dijete Božje. Svako od nas je ljubljeno Boga. Braći i sestre, da nas Bog ne ljubi, On nas uopće ne bi stvorio. Bog me ljubi, prihvaća i On ima sa mnom plan. Bog se brine za mene, On me štiti. Kao što stoji kod proroka Izaije, ako budeš išao kroz vodu, voda te neće potopiti. Ako budeš išao kroz vatru, vatra te neće spaliti. Ja vas držim. Ja vas privlačim konopcima ljubavi, kaže prorok Hošea. Bog ljubi malenu dječicu preko roditelja. Treba to prepoznati. Dijete je samo sigurno u naručju oca i majke. Potpuno zaštićeno. Bog ljubi muža preko žene njegove vlastite. Bog ljubi ženu preko muža. Nadam se da to možete shvatiti i protumačiti. Ja ne znam vam drugačije to pokazati. Ako netko zna drugačije, ne govori, ne kaže. Bog je ljubav. Bog je ljubav da je poslao svoga sina. Bog je poslao najbolje ono što ima. Svoga jedinorođenca sina. Isus Krist je najveći dar svijetu. Najveći dar Oca Nebeskoga čovječanstvu. Zato što nas Bog ljubi. A ime Isus znači spasitelj, osloboditelj, otkupitelj, ozdravitelj. A zašto je Otac poslao Isusa u svijet? Najprije da nas oslobodi od đavola, od grijeha, od smrti, da ne budemo bolesni, da nas ozdravi, da nas oslobodi od straha, od smrti, od depresije, da budemo sretni već ovdje na zemlji, da nam bude super. Zato je Otac Nebeski poslao svoga sina. A opet, najveći dar što Isus poslao nama, ljudima, je Duh Sveti. Zato, braće i sestre, je važno biti prijatelj s Duhom Svetim. Nemoguće je reći Isus Hrist je Gospodin bez Duha Svetoga. Kad svećenik polože ruke na darove kruga i vina, Duh Sveti silazi i običan krug postaje Hristovo tijelo i vino postaje Hristova presveta krv. Kad svećenik podigne ruku, odriješi od grijeha. Mi vidimo ruku, to je znak, ali milost Božja,
Duh Sveti djeluje, nevidljivo. Ja bih se usudio reći ovako. Bog, Otac Nebeski, Isus, u nebu imaju sve ono što nama u životu treba. I zdravlje, i sreća, i mir u srcu, i financije, i posao. To stoji tamo u skladištu negdje. Za nas pripremljeno. Međutim, ispred tih vrata toga skladišta stoji straža. Šta mislite, ko je taj straža? To je Duh Sveti. Ako hoćete doći, trebate imati osobno odnos s Duhom Svetim. Duh koji daje život. A znate kako se otključavaju ta vrata? Ključ je napravljen u obliku križa. Kao ono što sam na početku govorio, dođite često do križa. Gledajte u ljubav koja nije ljubljena. Sveti Fran Asiški dobio poticaj prije obraćanja da uđe u jednu crkvicu, predano na spelo, i tu se prostro pred Bogom legao pred križom. U prostraciji, pred znak potpunoga predanja. I čuje tri puta glas s križa koji mu je rekao: Franjo, idi i popravi moju crkvu koja se ruši. A Franjo je mislio da treba popravljati crkvu kao građan. Pa je sam jednu crkvu je popravio, Sveti Franjo. Prosio je da se kupi cigla. Ali Krist je htio reći: moja duhovna crkva se ruši. Crkva je nestabilna, jer crkva nije cigla, ni kamen, ni stiropor, ni materijal, nekakvi materijal. Mi smo crkva, sveta, katolička, apostolska. Eno je tamo šeta, vidite. Crkva, svatko od nas je crkva. A crkva je sedmi sveti sakrament. Tu je Krist. I tko god bude vjerovao u Krista, on će biti spašen. Kao što stoji u Rimljanima kod svetoga Pavla. Ako ustima ispovijedaš da je Krist Gospodin i vjeruješ da ga je Otac Nebeski uskrisio, ti i tvoj dom bit ćete spašeni. Tko god, ne samo za kršćane, Isus je došao i umro, za svakoga čovjeka, ako ima još svjetlova, još galaksija, i na njega se odnosi Kristova muka, smrt i uskrsnuća. I nema drugog imena u kojem se možemo spasiti, osim u imenu Isusovu. A koji su to uvjeti, braći i sestre? Da bi bili spašeni, da bismo bili sretni, da bismo bili zdravi i slobodni. Vjera, Gospodine. Što je to vjera? Vjera nije nešto što je izcurilo iz našega mozga, naša ljudska izmišljotina. Nego vjera je dar Božja. Mi smo vjeru dobili na krštenju. I vjeru možemo izgubiti, braćo i sestre, ako ne idemo na nas, na pričest. Ako živimo u smrtnom grijehu, onda vjeru izgubimo. Ali ako idemo na sakramente, ako živimo s Bogom, naša vjera će se razvijati. Jer vi možete doći s vjerom, nisu i bez vjere. Ako dođete s vjerom, nešto će se svaki put dogoditi. Kad dođete na svijetu misli, kad se pričestite. Ali sve to može biti folklor, može biti običaj. Vjera znači predanje, povjerenje. Kao kad dijete drži, kao kad majka drži dijete u naručju. Dijete je potpuno sigurno. I tako Bog hoće od nas, da imamo u njega dječje povjerenje. Mnogi ljudi imaju problema s molitvom. I misle da je molitva nešto sad, idem ja nešto od Boga tražiti, kao kad idete u kupovnu pa napravite popis, treba mi to, to, to i to. Bog hoće da ja imam s njim vrlo osoban, intiman odnos. Bog je osoba, ja sam osoba, mi možemo imati osoban odnos. Bog govori danas. Isus hoće da imamo osoban odnos s njim, Duh Sveti, Marija. Ako tako bude, nećemo nikad zalutati. To je vjera.
naručju u krilu Otca Nebeskog. U poniznosti, tako mu se obraćate. Bog me vodi, Bog me ljubi. On je sa mnom, on me neće ostaviti. Potrebno je ići s Isusom u korak. Ne da idemo ispred Isusa, jer danas postoje mnogi koji idu ispred Isusa. Idu na svoj vlastitni pogrom, svojim vlastitnim snagama, filozofijom. A đavo se, braćo i sestre, smije se filozofima koji žele doći do Boga razumom. Najprije srce. Bog kuca svaki dan na vrata našega srca. Ali ona vrata je samo s jedne strane, iznutra. Mi moramo otvoriti. S jedne strane nema. Jer Isus poštiva našu slobodu. On je tako poštiva da mi možemo otići u pakao. Jer on poštiva našu slobodu. A sloboda znači da možemo ljubiti. Da možemo čisto ljubiti Boga i čovjeka. Vi ste kroz jučerašnji dan i danas osjetili Isusovu snagu, Isusovu prisutnost, da je Isus među nama, da naš hrvatski narod, vi koji ste ovdje, vi možete opstati, vaša obitelj, svaki narod, ako ste s Isusom, vi ćete zaštićeni. On će biti s vama. Nećete nikad propasti. Možete biti ubijeni. Možete umrijeti. Ali ne možete nikada biti poraženi. Jer mi znamo gdje je naša kuća. Ne možeš biti nikad izgubljen kad si s Isusom. Ali naš narod i svaki narod pada. I svaka vlast bez Isusa. Nema trajnosti. A ako želimo ići na druge staze, na maraton, 50 godina i dalje, onda moramo biti s Isusom. Ljubiti Isusa i Mariju. Kao što je sveti papa, pokojni Ivan Pavao II, uvijek govorio kršćanima, ljubite Isusa, ljubite Mariju, budite svjedoci, otvorite vrata Krista. Braćo i sestre, svijet traži svjedoke. Ovo su posebna vremena gdje je Duh Sveti snažno prisutan. Kao u djelima apostolskim. Otac Nebeski može zavrnuti slavinu. I nema ništa. Tko je primio neku milost, gotovo. Vlak je prošao, ovi koji su primili. Oni su bili spremni, oni su se otvorili. Vi koji niste, sad je pa dano gotovo. Zato je korisno vrijeme i poziv na obraćanje. Neki starac je zaboravio isključiti mobil. Drugi starac. Mi smo braće i sestre poslali na obraćanje. Kao na grčkom, kad je sveti Pavao. Metano eite, endike, garge, basileja, povod urano. Obratite se. Jer se približilo kraljevstvo Božje. Odvratiti se od grijeha. A znate što znači kraljevstvo Božje? Pa to su uzdravljenja i čudesa. Svjedočenja vaše. Ako nema uzdravljenja i čudesa, nema ni kraljevstva Božjega. Evo još jedna stavica da se poredla. Ona je una. Dođe Uskrs, pojelo se, popilo se, vi ste došli svojim kućama. Nitko nije ozdravio, nitko se nije obratio, pa kakav je to Uskrs? Znači, nema kraljevstva Božje. A evo kraljevstvo Božje među nama. U čudesnoj ozdravljenju. Molimo zagovor naše nebeske majke Marije, neka nas vodi do uskrsnuća, kroz ovo korisno vrijeme, neka nas dovede do ljubavi, do prve ljubavi, do Isusa. Amen. Kao i sinoć imamo obnovu krsnog zavjeta umjesto
vjerovanje to uvijek možemo promijeniti. Sjećamo se kad smo postali kršte, djeca Božja, kad ste se vi i vaši kumovi odrekli đavola, odrekli se horoskopa i vraćanja, magije i prihvatili Isusa kao gospodina, bir kršten u ime Presvetog Trojstva. Kao da se spužda makom vodom, tako smo mi natopljeni Presvetim Trojstvom. Vi znate žene kad pravite krofljene kolače za poklade. Da. One se prave u masti. I ona krofna je natopljena mašć. Tako smo imi u krštenju natopljeni Presvetim Trojstvom. Bogom Otcem, Bogom Sinom, Bogom Duhom Svetim. Sad ćemo to obnoviti. Zato pitam svakoga od vas. U ime Isusa iz Nazareta. Jel se odričeš su tome? Odričem. Svih djela njegovih? Odričem. Svega sjaja njegova? Odričem. Svega kraljevstva njegova? Odričem. Odričeš se u Isusovo presveto ime duha, horoskopa i astrologije? Odričem. Duha bioenergije, reikija? Odričem. Svakog oblika praznog jeda? Odričem. Duha okolosti i zavisti? Odričem. Duha pušenja i alkoholizma? Odričem. Isusovo ime je da se odričem duha samobojstva? Odričem. Prisilnih i bludnih misli? Odričem. Duha bijesa, agresije, srčpe, bogopsovke, ulenavog? Odričem. Odgovaranja i klevete? Odričem. Laške pobožnosti? Odričem. Duha transcendentalne meditacije? Odričem. Duha joge? Odričem. Svakog usloduha koji je došao iz budizma, hinduizma i islama. Odričem. Odrećeš se u Isusovo ime duha smrti. Odričem. Duga i žalosti. Odričem. Duga tlačenja i odbačenosti. Odričem. Duga osjećaja krivnje. Odričem. Duga nestrpljivosti i nemira. Odričem. Duga osvete. Odričem. Duga lijenosti. Odričem. Duga epilepsije. Odričem. Duga nasljednih bolesti. Odričem. Odrećeš se duha bolesti tumora i raka. Odričem. Duha bolesti išijasa i tuberkuloze. Odričem. Duha bludnosti, predrašnjeg odnosa, odnosa duha preljuba. Odričem. Duha gatanja u karte u grah. Odričem. Vraćanje i crne magije. Odričem. Svakog oblika vidovinaštva. Odričem. Vjeruješ li u Boga Otca Stvoritelja neba i zemlje? Vjeruješ. U Isusa Hrista, našega Gospodina i Spasitelja? Vjeruješ li u Duha Svetoga, Branitelja, Tješitelja, Duha Istine? Vjeruješ. Crkvu našu katoličku? Vjeruješ. To je vjera naša, to je vjera crkve, njome se dičimo, nju ispovjedamo u Hristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Gospodina Isusa Hrista, dvosvjetli mačak Duha Svetoga, zlatni mačak Isusa Hrista, poništavam svako prokletstvo i urok. Ako je nabačeno na vaše brakove, zdravlje, ljepotu, sreću, financije, vašu djecu, obitelj, posao, Sveti Mihovile, daje ti ovlast. Odreži one koji su sve znane. Probodi sve zloduke mačene i baci pod noge Gospodina Isusa. U ime Gospodina Isusa Hrista prekidam, poništavam sve crne mise, svaki sodomski pečat, ugovor, savez. U ime Isusovo naređujem duhu gatanju karte u grah, duhu vraćanja, magije, prasnovire, spiritizma, okultizma, horoskop, astrologije, da napuste svaku osobu i da odu pod noge Gospodina Isusa, pokloniti se. Sve vas, vaše obitelji, koji ste išli tražiti pomoć kod braće, išli vođama, čarobnjacima, vidovnjacima, vještnicama i vračarama, ja vas oslobađam u Isusovo ime, od tih posljedica i perem u njegovoj presvetoj krvi. Molimo te, Gospodine, udijeli nam transfuziju svoje krvi. U ime Gospodine Isusa Hrista, po snazi njegove smrti i uskrsnuće, naređuje duhu samoubojstva, duhu pobačaja, bludnosti, preljuba, osvete, okolosti, zavisti, mržnje, duhu smrti, tlačenja, odbačenosti, osjećaja krivnje, da napuste svaku osobu, svaki mozak, i da odu pod križ jeruzalemski pokloniti se Isusu. U ime Gospodine Isusa Hrista, sinog Duha Svetoga, po snazi njegove presvete krvi, po snazi katoličke crkve, zapovjedam, naređujem duhu depresije, duhu nestrpljivosti, bogopsovke, ulina
da napuste svaku osobu i da odu pod noge gospodine Isusa. U ime Isusa vam naređujem drugu bolest, epilepsije, duhu ovisnosti od droga, alkohol, pušenje, duhu bolesti, tumor, raka, išijaza, tuberkuloze, slabosti, sljepoće, gluhoće. Da napuste svaku osobu koja je bolesna, njihove obitelji, i da odu pod noge gospodine Isusa. U ime Isusovo, neka ozdravi ono što je bolesno. Neka budu oslobođeni svi oni koji su zarobljeni. Gospodine, ti možeš raskinuti lance i okove. Privuci njihova srca k sebi. Udjeli novo srce, novi duh. Ozdravi naše obitelji. Ozdravi sve one koji su prisutni. Amen. A sada uputit ćemo svoje molitve, prošnje, zahvale gospodina. Recimo zajedno, gospodine, usliči nas. Gospodine, usliči nas. Ja mislim da je ovaj dodijel se. A mi... Meni je dodijel za da ja stojim. Najprije želim reći dragome Bogu hvala. Hvala dragome Bogu na ova dva pozdravljena zajednička dana, gdje smo slušali Božju riječ, gdje smo tu riječ pratili liturgijskim pjesmama, gdje smo imali prigodu očistiti ono što je prljavo, da bismo i bez pudra i pomade i pred Bogom i pred ljudima bili lijepima u sakramentu Svete Ispovjedi. Zahvaljujem mojim kolegama svećenicima koji su mi pomogli. Vi ste svi ovdje došli kao i ja. Jesmo vjernici, jesmo bolesnici. Nekoga od nas boli srce, on me sad više ne boli, plastika je unutra, to je sigurno 100%. Vi se pazite. Jer nas boli leđa, koljena, noge, ruke, jer nas boli glava. Ali nije to prolazna bolest, nego je to trajna bolest. I svaki od nas išao tražiti lijek za svoju bolest. Nekada su nam ti lijekovi pomogli, ali u najvećem broju slučajeva ti lijekovi nisu pomogli. Zašto? Ne zato što ne valja lijek, nego zato što ne valja bolesnik. A šta bolesniku fali? Fali mu so u glavi. Kad vi dođete k liječniku da vas pregleda, on vam dadne recept, vjerojatno je u apoteku. Kupite lijek i ako ima soli u glavi, upotrebljavate ga onako kao što je on to rekao. Ali ako nemate soli u glavi, nego dajte sve u usta, gotovo je, završeno. Ja nisam mnoge stvari znao, jer u Livanskom kraju, ja nisam iz Livanskog kraja, vi koji se iz Livanskog kraja znate, pamet i suva mesa nema nikad dosta, to je narodna poslovica. Pa zato i ja malo pomalo stičem pamet. Lijek će koristiti i liječnik će pomoći. Ako uzimamo lijek prema upotrebi. Ali ima neki bolesti koje lijekovi i liječnici ne mogu izliječiti. Naprimjer, moj kolega u Danšku. Jači od mene, mlađi od mene, pametniji od mene i bolji od mene, to se razumije. Neki mi da reče, ja moram nositi u ruci aparat za disanje.
jer mi se zna dogoditi da ne mogu više disati, davi me i spava. I pada mi se nazad. Pa kolega, šta su rekli liječnici? Ma ja sam pitao, molio, ispitivali. Ne zna niko ništa. Ali ja moram trpiti. Dragi vjernici, kad vas zaboli srce i duša i glava, onda idite k liječniku koji je završio medicinu. A nemojte ići čovjeku koji ne zna čitati ni pisati. I onda slušajte njega. Kada ste se uvjerili da vam ljudski lijekovi nisu korisni, a bili ste vjernici, onda ste došli do spoznaje jer volite svoj život, tražiti lijek od Boga. I zato ste vi danas ovdje. Tražite lijek od Boga, da lijek izliječi vaše